Dobar dan. Danas će biti prikazana izrada dva grafa. Jedan će biti u Tableau, dok će drugi biti u Excelu. Prvi graf koji ćemo prikazivati napravljen je, kao što sam rekao, uz pomoć Tableaua. Biti će to primjer bubble grafa koji prikazuje ovisnost dvije, odnosno tri. Ovo je prazna strana u Tableau i naša namjera je da napravimo graf koji će pokazivati nad podacima sa Statističkog zavoda Republike Hrvatske o izvorima prihoda građana Republike Hrvatske. Prikazivat će odnos, očekivani zapravo odnos osoba koje ne primaju prihod, socijalnih naknada i onih koje primaju povremenu potporu drugih. Na X os ćemo postaviti broj osoba bez prihoda, dok ćemo na Y os postaviti broj osoba koje primaju socijalne naknade. I sve ćemo to napraviti po županijama, dakle na detail dodajemo županije. Sad smo dobili nekoliko točaka, prelaskom iznad svake možete vidjeti o kojoj točci se radi i ukupan broj ljudi koji su se izjasnili da su bez prihoda ili da primaju socijalne naknade. Stavit ćemo ime županije i na label, tako da znamo o čemu se radi. Ovdje možemo primijetiti zamišljenu liniju koja pokazuje odnos između varijable broj ljudi bez prihoda i varijable broja ljudi koji prima socijalne naknade. Tu varijablu upotrebom trend linija možemo i vizualizirati, te se sa vjerojatnošću od p-value možete vidjeti značajnom od 0,001 vidjeti kojom formulom prikazujemo odnos socijalnih naknada i osoba koje ne primaju prihod. Kako bismo pojednostavili ovaj prikaz, ja ću maknuti confidence bands i ostaviti ga kao graf. Sada ću dodati spol. Ne bih li to vidio po spolu, sada imam za sve, muške i ženske. Želim maknuti sve i ostaće mi odnosi muških i ženskih na prikazanom grafu. Ono što ću sada dodati, uzet ću povremenu potporu drugih, znači broj osoba koje primaju povremenu potporu drugih, i ove točke će sad biti veće ukoliko ima više ljudi koji primaju potporu drugih. Malo ću povećati da istaknem te točke. Tu se može vidjeti očekivano, ukoliko je broj ljudi bez prihoda veći, da je jasno i broj ljudi koji primaju povremenu potporu drugih veći. Ovo je primjer bubble grafa u kojemu odnose jedne varijable po y osi, druge varijable po x osi i po veličinom kružića koji vidite da otprilike raste kako se prema gornjem desnom kutu mičemo. Stavljamo u odnos zapravo tri neovisne varijable i vizualiziramo ih na taj način na grafu. Sljedeći primjer biti će prikazan u Excelu. Drugi primjer grafa je odnos godina i zastupljenosti muških i ženskih osoba po različitoj starosnoj dobi. To je tipičan graf koji ste vjerojatno vidjeli na više primjera i sad ćemo pokazati kako ovakav graf napraviti u Excelu. Podatke s kojima možemo raditi imamo unesene, kao što vidite, u gornjem lijevom uglu i ovaj graf radit će se iz dva grafa zapravo. Prvo ćemo izabrati ovu seriju, insert, dakle appropriate graf s jedne strane. Sljedeći ćemo uzeti koristeći tipku control, dakle uz pomoć control tipke selekcionirat ću ove serije. Ponovno insert, adekvatna vrsta grafa.
Pardon, krivo sam kliknuo. Dakle, ponavljam. Evo ga. Sada imamo isto dva grafa, odnos muških i ženskih. Ono što nam treba napraviti je da ta grafa dva stavimo jednog pored drugog. Sljedeći korak, znamo da prikazani oni grafovi ne izgledaju ovako, već da izgledaju okrenuti na drugu stranu, nešto ovako. Kada kliknemo na skalu na grafu, možete kliknuti ovdje, vidite values in reverse order, te ćemo dobiti vrijednosti, odnosno cijeli graf zapravo zakrenut u suprotnom smjeru, što je zapravo ono što smo htjeli. Kako nam se ne bi ponavljala skala dva put, ja ću odavdje ovaj objekt obrisati. Grafovima ću maknuti bordere. To možete napraviti ovdje. Selektirate graf, kažete no border. No line. Sad su ti grafovi prilagođeni da ih možemo zajedno prikazati. Ono što se obično prikazuje je još i razlika u bojama. Evo ga, sad je narihtano, imamo dakle jednu skalu. To radimo pod fill. Color koji ćemo izabrati ovdje će biti crveni. Pardon, to je bilo na borderu. Ovdje moramo uzeti color ovdje. I sad smo zapravo dobili graf otprilike onakav kakav smo željeli. Ono što još možemo napraviti, a spada zapravo u čistu šminku, da malo smanjimo razmak između serija na recimo 50 ili 35, ajmo to upisati. Isti postupak ponovimo i ovdje. Stavimo 35%. I dobili smo graf kakav smo zapravo željeli, koji je sličan ovdje prikazanom grafu i rasporedu podobnim skupinama muških i ženskih. Jasno, graf funkcionira kao bilo koji drugi graf u Excelu. Više o tome kako koji graf koristiti i gdje koji upotrijebiti, a što je pogrešno, može se čuti na nadolazećoj radionici vizualizacije.